Dobar dan poštovani slušalci i dobrodošli na kanal Kontrafaktualno. Današnja epizoda bit će posvećena akademskom slikaru, impresionisti, vajaru, učeniku Kloda Monea, pesniku i publicisti, a rodom iz Pljevalja, o Bogomiru Aćimoviću Dalmi. Pre nego što nastavimo sa epizodom, ne zaboravite da se pretplatite na kanal. On je rođen u Pljeveljima, gde je završio osnovnu školu i gimnaziju, a kao 16-godišnjak je napustio Pljevlja zajedno sa srpskim đacima tokom albanske golgote i posle više od mesec dana ukrcao se na jedan od brodova za Marsej. Školovanje nastavlja u Marseju, Montpellieru i Parizu, a po dolasku u Pariz završio je Nacionalnu školu likovnih umetnosti. Po završetku slikarske škole, po preporuci profesora, odlazi u slikarsku koloniju odabranih u Živerni i ubrzo postaje najbolji učenik Kloda Monea. Svestrano obrazovan i obdaren za umetnost, postaje poznati slikar, vajar, ali i književnik i pesnik. Već od sredine 20. godina, dakle negde od 24. je počeo da upotrebljava umetničko ime Dalma. Izlagao je slike i skulpture, sve od 1924. pa do Drugog svetskog rata. Izlagao je u čuvenim parijskim salonima i galerijama. Sa serijom od 75 slika, uglavnom pejzaži i 40 bista, osvojio je brojne nagrade. Francuskoj umetnosti približio je regenta Pavla Karađorđevića i Narodni muzej u Beogradu. O umetničkim delima Bogomira Aćimovića pisali su francuski i jugoslovenski novinari. U beogradskim nedeljnim ilustracijama objavio više tekstova Claude Monet, slikar svetlosti. Izložba Antoana Bordela u Parizu, međunarodna izložba vizantijske umetnosti u Parizu, Veliki parijski salon, Jugosloveni u parijskom salonu, izložba jugoslovenskih slikara u Parizu. Napuštenje zavičaja kasnije će imati uticaj na njegovo stvaralaštvo. Kao vajar najviše je radio ozbiljna lica dečaka. Pozirale su mu poznate ličnosti Pariza, kako iz kulture, tako i iz umetnosti. Od brojnih njegovih dela, rasutih u parijskim i londonskim muzejima i privatnim kolekcijama, postoji 12 fotografija njegovih skulptura, od kojih 6 u bronzi u Narodnom muzeju u Beogradu. Prilikom otvaranja Muzeja savremene umetnosti u Beogradu, u konaku Knegine Ljubice 29. godine, Dalma je poklonio nekoliko svojih dela. Portret Divne Veković, bistu u bronzi, bistu belgijskog pesnika Emila Verharena, bistu tragičara Karla Leitena, sliku švajcarskog umetnika Darela, a i crtež francuskog slikara Fantijere. Dve slike drugih autora, kako navodi Dalma, vredili su 10, odnosno 15.000 franaka. U kasnim vremenima, kada je od umetnosti sve teže živeo, molio je kneza Pavla za finansijsku pomoć od 1000 franaka za najnužnije potrebe. U toku Drugog svetskog rata izbegao je preko Španije i Portugalije u London. Tamo je nastavio svoj umetnički i književni rad. Komunistička vlast Jugoslavije zaboravila Dalmu, kao i mnoge druge stvaraoce iz ranijih vremena, koji nisu podržavali novo vreme. Umro je 63. godine i sahranjen je u Londonu. Nadam se da vam se epizoda dopala. Ne zaboravite da se pretplatite na kanal i vidimo se uskoro. Prijatno.